otvorena prva punionica za električna vozila u Zaprešiću. U sklopu postrojenja Plive u Savskom Marofu u rad pušten novi pogon. U Kupljinovu obilježen Dan Svetog Marka. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U Zaprešiću je otvorena punionica za električna vozila ukupne vrijednosti 138.000 kuna u sklopu projekta Zagrebačke županije. Cilj projekta je na cesti smanjiti broj vozila sa unutarnjim izgaranjem, a povećati broj hibridnih i električnih vozila. Što nas posebno veseli, govori dijelom i o ekološkoj svijesti koja je na našim područjima. U ulici Baltazara Adama Krčelića otvorena je prva punionica električnih automobila u Zaprešiću. Projekt je sufinanciran sredstvima Fonda za zaštitu okoliša i energetske učinkovitosti grada Zaprešića i Zagrebačke županije s ciljem smanjenja emisije ispušnih plinova. Želimo županiju koja prije svega će štititi svoj okoliš, da će biti što manje CO2 u zraku i ja se nadam da kroz ovaj program, ali i sve one radnje koje Zagrebačka županija čini, da ćemo nakon svega toga moći se zvati dalje Zeleni prstan grada Zagreba. Krešimiru Kosu i Mariju Bubalu uručene su i prve kartice koje će im omogućiti punjenje njihovih automobila na električnim punionicama. Osim što manje zagađuje okoliš, vožnja električnim automobilom ima još mnogo prednosti. Ljepše ga je voziti, tišije, znači ne zagađuje okolinu, jeftinija je vožnja, puno prednosti ima. I za koliko sati vožnje možete napuniti automobil? To visi o punjaču, recimo moj punjač, ako je automobil skroz prazan, može ga napuniti za nekakvih sat i pol na ovako brzoj punionici. Za primjer građanima, kako je potrebno čuvati okoliš da bi svi bili zdraviji, grad je najavio nabavu električnog vozila. Da, grad Zaprešić ima u svom proračunu za ovu godinu sredstva za nabavu električnog vozila jednog ili dva. Mislim da će biti to nešto za komunalni program. Nakon otvaranja e-punionice, organizirana je i vožnja hibridnim autobusom Zeta. Novi hibridni autobusi su još jedan iskorak prema čišćoj i kvalitetnoj vožnji, smanjenom emisiji CO2 i ostalih ispušnih plinova. To znači mirnije i tiša vožnja i jasno, naše jasno određenje da kvalitetna energetska učinkovitost i zaštita okoliša nema cijene. Hibridni autobus naredni će mjesec dana prometovati na području Zaprešića, kako bi se u njegove prednosti uvjerili sami građani. Postrojenje Plive u Savskom Marofu dobilo je jedan od najmodernijih svjetskih pogona višenamjenske sinteze aktivnih farmaceutskih supstanci. Novi pogon u rad simbolično je pustio predsjednik Vlade Republike Hrvatske Tihomir Orešković. Pogon višenamjenske sinteze, vrijedan pola milijarde kuna, otvorila je Pliva u svom postrojenju u Savskom Marofu. Novi pogon u rad je pustio premijer Tihomir Orešković, čime je završen najveći investicijski ciklus u Plivinoj povijesti. Da, smo dobro. I čestitam svim Plivašima, je ovaj veliki uspjeh, ovaj je mislim jedan zlatni primjer jedne vrlo uspješne firme. Novi pogon udvostručit će pojedine proizvodne kapacitete na ovoj lokaciji, a više od 95% bit će namijenjeno izvozu na najveća svjetska tržišta. Načelnik Brdovca Alen Prelec istaknuo je sve bolju suradnju s Plivom, koja je nakon nekih problema u prošlosti sada sve napravila po najvišim ekološkim standardima. Mogli smo im oko svih mogućih dozvola i sve ono što su pitali našu jedinicu lokalne samouprave. Imali smo jedini uvjet, a to je bio zaštita voda, zraka i zaštita od buke. Evo mogu sa zadovoljstvom reći sad kad je taj pogon otvoren, da sve te standarde najbolje raspoložive u ovom trenutku u svijetu su upravo koristili ovdje na toj lokaciji u Savskom Marofu. Otvorenje ovog pogona dovelo je do otvaranja 100 novih radnih mjesta, a neizravno će ih biti zaposleno još 1000. Ministar gospodarstva mišljenja je da će ovakvi projekti zaustaviti iseljavanje mladog školovanog kadra iz Hrvatske. Dakle, to isto nije u mom resoru, ja sam usredotočen na svoj dio. Smatram da je moj dio će doprinijeti općoj situaciji da se taj proces što prije zaustavi. Pored otvaranja radnih mjesta, načelnik Prelec vidi i druge prednosti za lokalnu zajednicu. Mislim da je tu obostrana korist i Plive i lokalne zajednice, a da ne govorim i razvoj infrastrukture. Pliva je uvijek jedan dobar partner općine Brdovec u izgradnji
što cesta, što značajnih infrastrukturalnih projekti u ovom našem kraju. I mislim da smo stvarno otvorili jednu novu stranicu suradnje Plive i općine Brdovec. Pitanja upućena ministru gospodarstva odnosila su se uglavnom na previranja u vladi. To su naprosto procesi koje smo vjerojatno trebali proći. Mislim da idu za tim da se stvara bolja atmosfera za kvalitetan rad vlade. Puno pametnije bi nam bilo da se usredotočimo na ono što je ovdje najbitnije. A to su investicije, ulaganje u proizvodnju i povećanje izvoza, kao glavnih smjernica koje će generirati gospodarski rast Hrvatske. A je ovo zbilje stvarno na svjetski nivo. Mještani Kupljenova proslavili su dan mjesnog odbora te dan sveca zaštitnika Svetog Marka. U društvenom domu održana je sjednica odbora, a proslavu je uveličao nastup KUD-a. Svečanom sjednicom mjesnog odbora započela je proslava Dana Kupljenova. Mnogim uzvanicima te gostima iz Zaprešića predstavljene su dosadašnje aktivnosti odbora kao i veliki projekti koji uskoro kreću u realizaciju. Mi evo danas, a posebice sutra, pred nas smo novim izazovom, novom investicijom, to je dogradnje i izgradnje osnovne škole Kupljenovo, te na način dižemo standard osnovnoškolskog obrazovanja kako u područnim školama Hruševac i Pojatno, tako i u Kupljenovu. To je novi iskorak i veseli me taj novi izazov investicija koja svima nama čini dobro. Osim ovakvih velikih projekata, mjesni odbor Kupljenovo kroz čitavu godinu uspješno provodi radove vezane za infrastrukturu mjesta, čime poboljšava kvalitetu života svih mještana. Redovno održavanje tih nerazvrstanih cesta, projekti kanalizacije, asfaltiranje ulica, redovno održavanje rasvjete. U Kupljenovom djeluju razne udruge, poput Dobrovoljnog vatrogasnog društva te KUD-a Kupljenovo, koji su svojim programom uveličali proslavu. Takve su udruge ovdje od velikog značaja. Prije svega, kroz naše udruge, dakle, prolaze generacije, konkretno iz vlastitog iskustva mogu reći KUD Kupljenovo, dakle, većina osoba prolazi jedan dio svog života kroz KUD ili bilo koju drugu udrugu, te na taj način svakako doprinose razvitku što kulturnog, što društvenog života našeg mjesta. Radom mjesnog odbora te uklanjanjem eventualnih problema u mjestu, članovi su generalno zadovoljni, dok naš gradonačelnik naglašava važnosti razvoja ruralnih područja u okolici Zaprešića. Pritužbe građana koje primamo, znači telefonom, mailom, na bilo koji način, probamo na svaki način odraditi sa gradskim službama u gradu Zaprešiću i do sada nam to sve ide. Jedan nekad nešto šteka, ovisi o novcima, ali uglavnom se odrađuje onako kako bi trebalo ići. I ono što želimo reći je da kako u Zaprešiću, tako i u našim mjestima koji čine grad, a ruralnog su karaktera, ljudi ne odlaze nego dolaze živjeti, time sam dovoljno rekao. Rad mjesnog odbora Kupljenovo od velikog je značaja za razvitak ne samo tog malog mjesta, već i okolice. Pa je sigurno da će daljnjim planiranjem pridonijeti ljepoti i kvaliteti života cijelog zaprešićkog područja. Zbog planiranih radova na elektroenergetskim postrojenjima distribucijske mreže na području pogona Zaprešić, sutra će u razdoblju od 12 do 15 sati u prekidu opskrbom električnom energijom biti dijelovi Trstenika. Policija je tijekom jučerašnjeg dana na poslovnom području Zaprešić zabilježila jednu prometnu nesreću. Više saznajte u izvješću. Izdvojit ćemo jedan događaj i to prometnu nesreću sa materijalnom štetom koja se dogodila jutarnjim satima u mjestu Donja Pušća na kolniku Kumrovečke ceste kod kućnog broja 8. Na mjestu događaja od strane službenika prometne policije obavljen je očevid i slijede adekvatna pismena. U četvrtak u srednjoj školi Bani Josip Jelačić u razdoblju od 9 do 15 sati održava se dan otvorenih vrata. Učenici od prvih do trećih razreda pripremili su zanimljiva kratka predavanja na temu različitih problema današnjeg društva i ljudi. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja današnjih vijesti.
Pratite nas ponovno sutra u 17 sati, a do tada, doviđenja.